Каждый Шускич и пропал Мустафа Замаховича. Все, Фапич, а? Završena je borba, ujedno bila posljednja borba ovog kruga. Bolji bio je pobjedio Fakor Zalahovića. Sad će mjesna industrija Bajeva izvest svog šampiona Garešu da malo prohoda, protegne noge. A Gareša ove godine ima dogovorenu borbu. Izazivač Pristen 14.4. u Raškom polju, Korida kod Kumova.